Osmanović je citirao Milovana Đilasa nakon pada ili nakon oslobođenja Beograda krajem 1944. godine i onda je rekao da bez sovjetske armije ne bi Jugoslavija na neki način uopće nastala. Ja bih samo proširio tu temu, jer mi čita gospodin Šumanović na misli, da nije bilo Sjedinjenih Američkih Država, da nije bilo Velike Britanije, kasnije Francuske, za vrijeme rata, pogotovo nakon Drugog svjetskog rata, Jugoslavija nikad ne bi bila stvorena na zemljopisnoj karti. Stoga bi ja to produljio i proširio ovu temu gledajući s jednom intelektualne točke gledišta. Konačno, Jugoslavija bivša nije samo dobivala svoju legitimitet putem silne financijske pomoći od Amerike od 1948. a nemojmo zaboraviti u Drugom svjetskom ratu, nego je ona također imala ogroman intelektualni legitimitet na američkim sveučilištima, njemačkim sveučilištima, francuskim da ne govorim i britanskim sveučilištima, tako reći do 1991. godine. I ono što smo mi prolazili, ne samo hrvatska emigracija i dijaspora, također, nego i hrvatski narod ovdje u Zagrebu i u ostalim dijelovima Hrvatske, uvijek moramo staviti u jednu širu perspektivu. Ja nadam se da neću više 10 minuta potrošiti. Hrvatska regija od 1991. do 1990. godine odigrala je važnu ulogu u hrvatskoj emigraciji, budući da je taj tromjesečnik tada predstavljao jedinu kulturno-političku prototežu jugoslavenskoj komunističkoj kulturnoj propagandi, ali i vrstu prototeže liberalne propagandi na kapitalističkom zapadu. Hrvatska regija na neki način bila zborno mjesto za relativno malen broj starih i preostalih hrvatskih državotvornih emigrantskih akademika i intelektualaca na zapadu. Dame i gospodo, ne trebamo se praviti previše iluzija glede njene inozemne promocije, to je bilo pretežno, ipak jedan časopis koji je onda bilo internetskog svijeta, koji je relativno bio dosta sužen, pomalo elitistički. Citirao se dom do duše, govorilo se nešto o njima, o tom časopisu i o njenim autorima na slavističkim kongresima 80. godina u Americi, u Francuskoj, nešto vrlo malo, ali u svakom slučaju ona nije imala neki bitni faktor u smislu da bi ona uticala na ponašanje i donošenje odluka političkog i intelektualnog svijeta na zapadu. No, sa današnjeg kuta gledišta, i to ćemo ovih dana vidjeti, iz današnje Hrvatske, emigrantska Hrvatska imala je prvorazredni, i dan danas prvorazredni arhivski značaj. Pogotovo u polju hrvatske historiografije, hrvatska regija je odigrala ključnu ulogu, budući da su njeni suradnici, povjesničari prvenstveno, prvi znanstveno urušavali komunističku hagiografiju, znači ne historiografiju, nego hagiografiju, jugoslavensku mitologiju, o kojoj se danas, barem za sada, još uvijek može kritički pisati i govoriti u Hrvatskoj. O imenima hrvatskih emigrantskih povjesničara i njihovim prilozima u hrvatskoj regiji bit će riječi danas i sutra kod naših i od naših sudionika. Upravo je kvaliteta hrvatske revije ležala u tome što ona nije bila samo stručni časopis koji se bavio samom temom Blajburga, viktimologija i stalnim lamentacijama i kukanjima o hudoj jami i sve logično sve to tamo bilo na svom mjestu, nego je također ta hrvatska revija obrađivala i dosta interesantnih tema, čak bi mogao reći se jedne vrlo moderne perspektive i u odnosu recimo na publicistiku u socijalističkoj Hrvatskoj i komunističkoj Jugoslaviji, ona je u masu segmenata daleko odskakala. Ona se bavila temama jezikoslovlja, poezije, političke analitike, uz brojne akademske priloge, kao što sam već naveo, iz moderne historiografije. Dame i gospodo, ja ću biti toliko slobodan i kazati par riječi o mojim prilozima, početkom 80. godina u hrvatskoj regiji. Glavna tema mojih eseja nije bila toliko hrvatsko žrtvoslovlje, o kojima su drugi ljudi, kraj gospodin Jere Jareb, s kojim sam imao dobre odnose u Americi. On je o tome pisao, je Jim Satković, imaš još dosta njih, koji su pisali isto redne članke o cijeloj toj jugoslavenskoj i jasenovačkoj mitologiji, koji su razbijali sve te mitove. Za razliku od toga, ja sam se
u svojim esejima pokuša na jedan stručan način uz brojne bibliografske podatke kritički osvrnuti na zapadna europska i na američka društva i na sociologiju tih društava. Tu se moram logično zahvaliti gospodinu Vinku Nikoliću, koji je bio jedan gospodin dosta širokih obzira, znači nije bio samo ono što bi mi rekli fah idiot, nego je išao u širinu i u sociologiju i u poeziju i jezikoslovlje, koji je shvaćao da Hrvati moraju ne samo kontrolirati svoju pisanu povijest iz Drugog svjetskog rata i poraća, nego također znati se kritički suočiti sa kulturno-političkim mitovima takozvanog, ponavljam, takozvanog slobodnog zapada. I razno raznim pomodarskim trendovima i službenim zapadnjačkim liberalnim lažima i polulažima, sve ono što mi danas zovemo fake news, odnosno krive vijesti. Bit ću toliko slobodan, bez lažne skromnosti, kada čitam neke od svojih eseja 35 godina kasnije danas, vidim da su neke od mojih prognoza glede tog represivnog sistema i tih fake news na zapadu su se danas pokazale dosta točno. Stoga, ako ima studenta, rado su, dobro su došli, možemo se s njima konzultirati, mogu eventualno uputiti na neke postmodernističke te analize o kojima sam pisao, baš glede tih krivih, iskrivljenih, lažiranih vijesti na kojima je prvo mjesto logično bila komunistička Jugoslavija sa svojom hagiografijom. U svojim esejima puno sam pisao pod takvim svojim stranim mentorima i kolegama, prvenstveno iz Francuske, o fenomenu rasta videopolitike, znači te virtualne politike, a čiji smo danas mi svi svjedoci u Europskoj uniji, a nažalost u Hrvatskoj prvenstvo. Također je u mojim esejima bilo riječ o političkoj mimikriji na zapadu, a čije zorne primjere danas možemo gledati kod naših političara, kvazi političara, politikanata, gotovo svakodnevno. Je loše ponašaju zapad sa tvrdim akcentom, ne samo u jezičnom smislu, nego u prenesenom smislu, jer se pošto poto žele dotvoriti zapadničkim ukazima, bez obzira da oni dolaze iz Washingtona i da dolaze iz Brisela, i što pomalo postavlja jedan groteskni dojam kod ljudi koji barem razmišljaju u Hrvatskoj. Također sam pisao o metodama intelektualne medijske, a konačno i policijske represije na zapadnim univerzitetima, a koja je danas dovedena do savršenstva, i gdje je svaka borba protiv te intelektualne represije puno teža i pravno opasnija od bivše borbe protiv komunističke represije u bivšoj Jugoslaviji. Upravo što ta intelektualna represija danas na američkim univerzitetima i u medijima i u evropskim, francuskoj danas, da sad ne idemo u neke eksplicitne detalje, ne ostavlja krvave tragove i ne stvara svoje martire, onda logično protiv nje se puno teže boriti i masa ljudi onda pada u tu zamku. Evo paradoksa naše sudbine, upravo što smo imali sirnove martire, ne samo u Bleiburgu, nego u Gudoj jami, da ne kažem cijela topografija smrti od Kočevskog roga pa do Đerđeli, da tako kažem, upravo to nama daje jedan podstrek, jednu moralnu snagu, jer tu se mi na neki način identificiramo, premda u negativnom smislu. Na zapadu je to sasno drugačije, tamo vlada jedna represija i u medijima i u akademija dovedena do akademskog savršenstva. To ste bilo riječi u mojim esejima o psihologiji jugokomunizma, o famoznoj ljudskoj potvrsti Homo jugoslavensis, na veliki članak o tom, odnosno esej sa nasa citata, i njegovom blizancu Homo sovjetikusu, a čije ponašanje danas ponovno 30 godina nakon službenog pada komunizma i Jugoslavije gledamo svaki dan u svim porama hrvatskog društva. To je mimikriju, to je jugoslavenski mentalitet, bez obzira da li se on, kako se on danas zove, koji je itekako jak. Nastojao sam analizirati komunizam ne samo kao političku ideologiju, već kao vrstu posebne antropologije, ili bolje rečeno društvene patologije koju gledamo, ponavljam, danas svi mi u Europskoj uniji i Hrvatskoj, doduše pod drugim pravnim i jezičnim znakovima. Strane pisce i autore koje sam neko citirao i spominjao o Hrvatskoj regiji, danas do nekle čak postali popularni, to mogu reći trendseteri, među novim nacionalistima, među takozvanim identitarcima, populistima, dovede to Francuska, Mađarska, Austrija, na nekoj Austrija i u nekim krugovima i Amerika. Na kraju bih rekao, dame i gospodo, da veliki broj današnjih hrvatskih nacionalnih i državotvornih stranaka i značica
bez obzira na svoje hvale vrijedne programe s kojima se svjesno ili podsvjesno identificira većina hrvatskog građanstva, nemaju šanse da dođu na vlast ako prije toga ne uspostave svoju kulturnu hegemoniju. Preuzimanje kulturne hegemonije, a koju danas na zapadu, a i u Hrvatskoj, pošto prisa zapada od Zrinjevca, drže pretežito bivši marksistički i neojugoslavenski intelektualci, političari i mediji, ne podrazumijeva samo poznavanje nacionalnog folklora, tamburica, svaku čast, nogometa ili razgledavanja muzeja. To je mrtva kultura. Treba kulturna hegemonija. Niti tračen od njove politice. Kulturna hegemonija podrazumijeva poznavanje dominantnih društvenih tokova, političkih ideja i intelektualnih trendova na zapadu. Tu prvenstveno mislim na Francusku, Njemačku i Ameriku. Uspješna kulturno-politička borba koja je nekad u svojim skromnim i vrlo skromnim oblicima i okvirima vodila emigrantska hrvatska regija, morala bi danas u Hrvatskoj podrazumijevati, znači to je moj normativni stan, trebala bi podrazumijevati, nametanje vlastitog političkog jezika, vlastitog načina razmišljanja i vlastite hrvatske intelektualne baštine bez oponašanja i bez mimikrije zapadnih ukaza. I zadnja stvar, zadnji paragraf molim, glede preuzimanja kulturne hegemonije državotvorni Hrvati danas, a kamoli hrvatske službene institucije, bit ću slobodan čak na žalosti hrvatske katoličke pedagoške institucije, nisu u posljednjih 28 godina u Hrvatskoj odigrale kvalitetnu ulogu. Stoga bi i današnja izdanja Hrvatske revije konkretno trebalo posvetiti više pozornosti kultur političkoj borbi. Svjedoci smo danas, dame i gospodo, da se Hrvatska i cijela Europa ponovno nalaze u geopolitičkom i ideološkom i intelektualnom vakumu. Doći istrošnost liberalnih ideja zajedno sa urušavanjem dogme o stalnom ekonomskom rastu i progresu daje danas svima nama, svima hrvatskim građanima, prvenstveno državotvornim Hrvatima, sjajnu priliku prvo za preuzimanje kulturne hegemonije, a onda za preuzimanje političke vlasti. Hvala lijepa na pozornosti. Ja bih zamolila doktora Sunića da ukratko kaže ono što nam je general Glasnović želio reći danas. Dobar dan, dame i gospoda, se još jedanput zahvaljujem što ste mi dozvolili ovu kratku intervenciju. Gospodin Glasnović vam upućuje lijepe pozdrave. On je, nažalost, danas iznenada morao biti doslovce na drugi kraj svijeta. Proći za par dana, opet po službenoj dužnosti, pa me zamolio da pročitam njegov esej, odnosno kratki sažetak eseja na kojem sam zajedno s njim radio na temu Hrvatska politička emigracija i domovinski rat. Treba će mi, molim vas, maksimalno 5 minuta, 6, pa molim vas, budite strpljivi. Hrvatska emigracija bila je izložena negativnoj propagandi jugoslavenskog komunističkog režima u periodu od 1945. do 1990. I među brojnim hrvatskim građanima u komunističkoj Jugoslaviji prevladavalo je negativno mišljenje i iskrivljeno mišljenje o hrvatskim političkim emigrantima. Takav negativan stav radikalno se izmijenio početkom domovinskog rata, u kojem je bivša hrvatska emigracija, vidjeli smo na slici, odigrala ključnu ulogu u stvaranju ideje o novoj Hrvatskoj. Bez obzira na svoje različita gledišta i na različite temperamente, svi bivši hrvatski politički emigranti znali su da komunistička Jugoslavija ne može imati dugi vijek. Koliko god su zapadne velesile sve do početka 1992. godine nisu htjele prihvatiti, to bih htio podvući, nisu htjele prihvatiti slobodnu Hrvatsku, morale su, s obzirom na vakum u međunarodnim geopolitičkim okolnostima u Europi, u istočnoj Europi i nastalom padom komunizma i na novo nastali kaos na području bivše Jugoslavije, pravni kaos prvenstveno, predsjednički kaos, republički kaos, morali su prihvatiti o tom potom protiv svoje volje stvaranje države Hrvatske. Bez obzira što je hrvatska politička emigracija često bila prozivana u zapadnim zemljama, fašističkom, ustaškom i tako dalje, zapadne sile su iz pragmatičkih načela, pogotovo nakon razaranja Vukovara, to je 1991. godine,
i bombardiranja Dubrovnika, to ima posebno jednu simboliku kod Amerikanaca i Engleza, Dubrovnik je specifičan grad, i kad su to vidjeli logično čisto vizualno, ostali su zaprepašteni. So, iz pragmatičnih načela morali su prihvatiti Hrvatsku kao nužno zlo. Također ovdje treba spomenuti, bez obzira koje ćemo mi epitete koristiti, da li je NDH bila monstruozna, umjetna, fantomska tvorevina, pustimo sad te sve predikate i te pridjeve na stranu. Činjenica, to moramo priznati, bez obzira da smo ljubitelji NDH, odnosno Nezavisne države Hrvatske i Pavelićevog režima, da prvi puta u svojoj modernoj povijesti Hrvatski Hrvati su imali svoju državu, koja je bila jedan međunarodni faktor. Bez obzira što je tu državu priznalo relativno malen broj država, oko 20-ak njih, ali činjenica je bila međunarodni faktor. Možemo isto špekulirati, nećemo se u to upuštati, da je 50 godina kasnije, 95. godine, da se Hrvatska našla na gubitničkoj strani kao što se našla 45. godine. Vjerujte mi, ja mislim da tu ne treba čovjek imati neki veliki doktorat, da bi Hrvatska isto bila preplavljena sa demonološkim pridjevima, da smo jedna grozna država, da je Tuđman bio gad, da je bio monstrum i tako dalje. Srećom, ovaj puta smo se našli na pobjedničkoj strani. Gledamo pomalo to cinički, ali tako stvari stoje. Aktivnosti hrvatske imigracije u oči domovinskog rata, govorimo se iz 1990. U tom periodu, kao aktivnost hrvatskih ratnih dragovoljaca za vrijeme domovinskog rata, dodatno su dali legitimiteta gradnji i uspostavljanju hrvatske države. Par detalja pravne, ali i jezičnih naravi, vrlo kratko, moramo ovdje ispomenuti sljedeće. Svi hrvatski dragovoljci bili su branitelji, ali svi branitelji nisu bili dragovoljci. Dodatan problem je pravni i jezični naravi, a postoje u Ustavu Hrvatske. Naime, u Ustavu Hrvatske i u službenim dokumentima Republike Hrvatske, s kojim mi danas koristimo, govori se o obrambenom ratu. Nedostaje klauzula, znači nema klauzule da je to bio također oslobodilački rat protiv komunizma i Jugoslavije. Tu je osnovni problem i zašto ne može doći do ilustracije, jer sve te stvari o kojima mi svakodnevno govorimo. Govori se isključivo kao obrambenom ratu. Zašto je tu pravna jedna zamka? Jer ta pravna osnova o obrambenom ratu danas sjajno daje, sa međunarodnog pravnog gledišta gledano, alibi bivšem jugoslavenskom i komunističkom kadru, a i njihovoj djeci, da svojataju Hrvatsku, odnosno da je tumače kao nastavak na Avnojevsku baštinu i na Zamrhovsku baštinu. O čemu konačno ne treba govoriti, ako gledamo empirijski statistika, ako gledate profil ljudi koji sjede gledajte u Zrinjevcu i na Banskim dvorima, ili gore na Pantovčaku, vidjet ćete koji je njihov pedigre, tu ne treba sad spominati imena, niti se rugati, ali jasno je da su ti ljudi manje više svi proistekli iz bivšeg jugokomunističkog režima, nećemo se sada sa pridjevima nabaciva, terorističkog režima, ali bez obzira to su ljudi pretežiti iz bivšeg režima. Dodatan problem je i također što se malo govori da je JNA bila pokretač agresije. To je vrlo bitno. Bez JNA nikad ne bi došlo do pobune Srba u Hrvatskoj. A ne obrnuto. Kod nas se stalno insistira na velikosrpskoj agresiji, što ujedno daje, govorim čisto jezično, što onda daje jedan alibi JNA i višim ljudima iz višeg komunističkog režima, da ih se na neki način ekskulpira i da se o njima uopće ne govori. Ako idemo uzročno, prosječno gledati, bez JNA, bez logističke, bez moralne potpore, srpski pobunjenici, bilo da je to u Krajini, bilo u Petrinji, ne bi dva dana ostali na zemljopisnoj karti. Ovdje leži problem za budućnost Hrvatske, budući da se većina Hrvata u iseljeništu imala su, a još dan danas imala, radikalno drukčiji stav prema uspostavi nove Hrvatske 1991. nego većina, ne znam točno statistike, ljudi u Hrvatskoj, koji su 1991. godine prihvatili Hrvatsku državu pod navodcima, slučajnu državu koja je nastala tako u jednom geopolitičkom vaku. Ja ne znam koliko je taj procent, ne želim se navodcima da je to 30 ili 50, ali vjerujem da je više od 50% ljudi ovdje to jednom silom prilika prihvatilo Hrvatsku i logično, bez obzira na njihova poslije partijska uvjerenja i kamo su u kojoj stranku ili koji klan su otišli. Vrlo kratko, još 2 minute.
Ovdje treba napomenuti, dame i gospodo, da bivši jugoslavenski komunistički kadar u Hrvatskoj 91. upravo iz straha da ne bude optužen za vele izdaju Jugoslavije, prihvatio je ranih 90 godina hrvatske imigrante, pogotovo u smislu pomoći iz dijaspore, bilo da su to bili ustaše ili nastaše, možemo ih sada zvati bilo kako, njihovu pomoć, njihov novce, oružje i ljudstvo. Gospodin Sala je jučer nešto indirektno o tome govorio. Činjenica da je osnovno bio strah ili pokretač povijesti. Strah kod bivšeg jugoslavenskog kadra, ovdje u Zagrebu, u Hrvatskoj, bio osnovni motiv što je veliki broj ljudi prihvatili potom, potom tu stvaranje Hrvatskoj, koje su bili migraciji davno, davno prije govorili. Nije teško dokučiti psihologiju bivših hrvatskih komunista. Da je kojim slučajem JNA i nakon pada Vukovara došla u Zagreb 1991. godine, recimo tamo 22. prosinca na dan famoze JNA, na dan Jugoslavenske armije, znamo koga bi ona prvo kaznila. Kaznila bi upravo ljude s kojima je nekad surađivala, znači bivši drugove i drugarice, koje su tada, ali djelomično danas, u beogradskom tisku također slovili kao ustaše, fašisti, neonacisti i tako dalje. Badava njima, neću im spominjati imena, da li je to Mesić i Josipović, mogu se sad busati u prsta kao antifašisti, međutim u beogradskom tisku, početkom 90. godine, a i dan danas, upravo ti isti ljudi koji se sad spomenuo, također slove kao ustaše, fašisti, kao to sam to možda ja, ili ovi većina ljudi. Tako, nećemo se razbacivati sa tim etiketama, ali minuta. Gledajući danas u retrospektivi, agresija protiv Hrvatske i domovinski rat potvrdio da su davne prognoze hrvatskih imigranata bile ispravne, osim u jednom bitnom detalju. U široj zapadnoj javnosti dalje prevladava mišljenje da je Hrvatska i njena vladajuća nacionalistička vlada i desničarska orijentacija vlada. Ne prođe mjesec dana da neke vodeće inozemne novine, bilo u Izraelu ili danas u Londonu ili šta u Figaro, ne donese nekakav članak koji govori o bujanju ustaštva u Hrvatskoj. Takve tvrde nemaju nikakvu empirijsku osnovu, budući da Hrvatska u odnosu na ostale istočnoevropske zemlje i postkomunističke zemlje ima procentovno najveći i najveći broj jugokomunističkog i bivšeg sovjetskog kadra, bilo u administraciji, u medijima i na fakultetima. Stoga danas u retrospektivi, dame i gospodo, završavam, postavlja se pitanje zašto je hrvatska politička migracija, hrvatski dragovoljci, trošili ljude, novac i materijal za zemlju koja je postala travestija njihovih želja i njihovih naroda. Hvala lijepo na pozornosti.